Dragi gruntovčani, evo nas opet na Grunteku, ovaj tjedan, najava 7. košarice, danas je 23.6. od ponedjeljka kreću isporuke broj 7, pa evo da nakratko preletimo šta nas ovaj tjedan čeka. Tradicionalno mladi luk, još uvijek u akciji. Uzmite u obzir da je sad već luk malo stariji i malo više sunca dobio, pa je malo tvrđi nego što je bio onaj skroz mladi do sljedeće generacije. Imamo po prvi put ove godine kelj glavati, imamo glavicu kupusa u mini i imamo jednu salatu i jedan komorač. U maxi košarici bit će dupla salata, bit će dva zelja, zabrojao sam celer naravno, dva komorača i dupli pušlek mladog luka. I u maxi košarici imate još uvijek mladi grašak. I on je još uvijek mladi, fin, ali nije više onako prskavo sočan kakav je bio još prošli tjedan, sad je već malo dobio malo više suhe tvari. Evo, uživajte, javite mi ako vam se da šta radite sa komoračem jer me to jako zanima. Uživajte.